Vaša preosvećenosti, gospodine biskupe i gospodine pastore, a onda svi vi prisutni, draga braćo i sestre, usuđujem se u ime svih vas odgovoriti gospodinu Isusu na njegov izazov u evanđelju koje smo čuli. Tko je moj bližnji? Gospodine Isuse, svi mi koji tebe volimo u našim crkvama, u našim zajednicama, svi mi koji smo tebi povjerili svoju životnu sudbinu, prihvaćamo jedni druge kao svoje bližnje. Želio bih s vama vratiti se 40 godina unatrag, pa onda provjeriti što mi to pokušavamo baš u tom smislu, na koji način svjedočimo jedni drugima da smo bližnji. Naime, 1984. godine, neki će se od vas sjetiti, završila je naša hrvatska devetnica, 9 godina slavljenja 13. stoljeća kršćanstva u Hrvata. I te godine završnica je bila Euharistijski kongres u Mariji Bistrici 9. i 10. rujna. A priprava za taj događaj krenula je na današnji dan u Zagrebu. I to priprava na ovaj način, sličan kao što mi to činimo. Ali želim još dodati, te iste 1984. godine, nekoliko dana prije našeg nacionalnog euharistijskog kongresa, Srpska pravoslavna crkva, završivši izgradnju svoga hrama u Jasenovcu, pripravljala se za posvećenje toga hrama. Zajednički smo započeli pripravu za ta dva događaja u molitvenoj ekumenskoj osmini te 1984. godine. I to tako da smo jedni drugima došli na naša bogoslužja, da se prepoznamo u istom gospodinu, da zajednički hvalimo i slavimo gospodina i provjeravamo zajednički koliko smo mu bili i koliko mu jesmo vjerni. Kroz 40 godina nastavilo se u Zagrebu, a onda i drugdje, diljem Hrvatske, na taj način pristupati jedni drugima. Da u okviru svjetske molitvene osmine susretnemo se u pojedinim crkvama, na pojedinim postajama, da bismo zajedno hvalili našega istoga gospodina. Pitanje postavljam još jedan put. Jesmo li se prepoznali dovoljno kao bližnji jedni drugima? To nije teoretsko, nego sasvim konkretno pitanje. To znači što smo učinili jedni drugima, ne što smo rekli jedni drugima. Izazov je Božji uvijek prevelik, reći ću čak strašan, jer Božje polazište nama ljudima nije s nekog drugog stanovišta, nego polazište Božje prema nama je ljubav. I uvijek je onda pitanje koje je to naše polazište jednih prema drugima. Je li ono što mi osjećamo jedni za druge, što nastojimo živjeti i konkretno u svakodnevici svjedočiti, je li to ljubav? Ali što je zapravo ljubav? Mi pokušavamo tumačiti jedni drugima što je ljubav. Jeste li čuli svetoga Pavla? On je počeo od onoga što ljubav nije. Ljubav nije jedno, drugo, treće. A onda je opet opisno pokušao reći što bi ona mogla biti. I na koncu konca ostaje ljubav kao otajstvo Božjega bića. Bog jednostavno jest ljubav, tumači nam sveti Ivan, a Bog je ljubav. To znači gdje god je Bog prisutan u nečijem srcu, u nečijem životu, ne kao teorija, nego kao svjetlo, kao snaga,
kao pokretač na sasvim konkretan život, tu se ostvaruje ne u punini, ne u konačnosti, ali u sasvim jednoj jasnoći Božja ljubav, Bog sam. Želio bih zajedno s vama kratko se zaustaviti na Isusovu tumačenju u današnjem evanđelju. Pita zakonoznanac Isusa, kako mi je postići život vječni? Neće zakonoznanac malo, nego hoće puno. Neće puno, nego hoće sve. Eto, to vam je naše srce. Ono je negdje, rekao bih, naštimano, da čezne, da želi, da traži ne malo, nego želi sve. One čežnje koje su u nama prisutne, nismo mi probudili, nego ih je probudio u nama sam Bog, zato su tako velike i mi ih ne možemo ostvariti. Ali ih može On ostvariti u nama i naše srce čezne za Bogom, za njegovom prisutnošću u nama. I čezne zatim da mi nastojimo živjeti u skladu s tom Božjom prisutnošću, njegovom neizmjernom ljubavlju u nama. Sveti Pavao će upozoravati svoje braćo u svetom krštenju. Ljubav je Božja izlivena u našim srcima. To znači, mi smo po svetom krštenju dionici ne nečega, nego samoga onoga Božjeg života, Božjega, reći ću, bitka. Mi smo u krštenju na svoj način počeli biti uvođeni u božanski život, u tu puninu koju iščekujemo da se ostvari na koncu vremena. To je to što Bog u nama neprestano želi ostvarivati. Želimo li mi s njime? A onda želimo li mi svjedočiti to jedni drugima? Tko smo mi po Bogu, po onome što On u nama nastoji ostvarivati snagom svetog krštenja, snagom Duha Svetoga? U evanđelju čujemo da je jedan od ljudi, jedan od Židova, silazeći iz Jeruzalema u Jerihon, nastradao. Susreo je lopove koji su ga prebili i ostavili na cesti. Prolaze dvojica Židova, i to vjerskih predstavnika, svećenik, pa onda levit, bilježi evanđelist, vidješe ga, vidje ga i zaobiđe. Dva puta vidje i zaobiđe. Je li ono što su oni posvjedočili bila ljubav? Je li ono što su posvjedočili bilo svjedočanstvo da su bližnji ovome? Isus je jasan. Silazio je stranac, Samarijanac, koji nisu prijatelji baš Židovima bili. On se zaustavlja. On je učinio sve što je mogao da bi pomogao unesrećenom Židovu i na taj način posvjedočio da mu je ovaj bližnji. I zaključak je Isusov, da je ovaj pokazao se bližnjim jer je iskazao milosrđe prema onome koji je nastradao. Što zapravo treba zaključiti onda za nas, za svakoga od nas pojedinog i za sve nas zajedno? Je li naš bližnji onaj koji je naše iste pripadnosti, nacionalnosti, onaj koji je naše vjere, onaj koji je naše rase, naše uljudbe? Tu je u evanđelju Isus raskrinkao takvu okrenutost ljubavi koja poštuje svoje, koja voli svoje, koja prepoznaje svoje, a možda prezire ono što je drugi,
prezire onoga koga naziva tuđincem. Upravo kroz to što je Samarijanac pristupio, stranac pristupio Židovu, ne kao Židovu, nego pristupio mu kao čovjeku, podržao je veliku poruku, ne samo za ono doba, nego sve do danas. Nije ljubav ono što je čin plemenitosti i dobrote zbog svoga vlastitog interesa, nego je ljubav uvijek ono, onaj čin, onaj odnos prema čovjeku, jer je on čovjek. Ne postoji na početku svega u stvaranju, po svjedočanstvu Svetoga pisma, ne postoji najprije pripadnik neke nacije. Adam nije Židov, nije zapisano tako, nego on je jednostavno čovjek. I čovjek, muško i žensko, imaju za Boga prvenstvenu i reći ću zadnju vrijednost. To nam je on posvjedočio u sinu svome Isusu Kristu, kad je postao on jednim od nas, utjelovio se, kad je položio za nas, za svakoga od nas, svoj život. Ne za Židova, ne za Grka, nego za čovjeka, za svakog čovjeka. Eto što je Bog kao ljubav, koji prepoznaje u svakom čovjeku jednako vrijedno biće za koje je Bog, za koje on spreman bio žrtvovati svoga sina. Kakve li pouke za nas? Je li naše ono što nazivamo bližnje, je li došlo do te neke razine do koje nas želi dovesti Isus Krist svojim evanđeljem, odnosno Isus Krist svojim duhom i biti naša snaga baš svojim duhom, da i mi možemo biti bližnji svakom čovjeku i prepoznavati u svakom čovjeku dostojanstvo koje mu je dao Bog kad ga je stvorio i dostojanstvo koje je dao čovjeku kad ga je u sinu svome Isusu Kristu otkupio. Idemo svatko od nas u svom srcu provjeriti kakav je naš odnos prema drugima. Je li netko manje vrijedan zato što je Čeh ili više vrijedan? Je li netko manje ili više vrijedan što je Srbin ili što je Hrvat? Pa odgovorimo svojim vjerničkim raspoloženjem Bogu, Isusu Kristu, ne, za mene svaki čovjek, ponajprije čovjek i zbog toga vrijedan jer je čovjek, a ne što je ovaj ili onaj po nekoj svojoj pripadnosti ljudskoj, po svojoj pripadnosti našoj koju smo mi dodijelili. Neka Gospodin Isus prepozna u svakome od nas svoga bližnjega, svoga najbližega, koji mu vjeruje i koji želi onako opredjeljeno živjeti za svakog čovjeka, kao što je on u svojoj muci smrti i pobjedi nad zlom i smrću. Neka Bog pomogne da tako bude. Amen.